to je nešto što me iznimno smeta, frustrira, što najoštrije osuđujem. Znači, grad Zagreb, ne da, u ovom gradu nema mjesta, nema mjesta niti za diskriminaciju po bilo kojoj osnovi, a kamoli za rasizam, kamoli za fizičko nasilje koje je temeljeno na, nekom, na nekoj rasnoj osnovi. Znači, najoštrije to osuđujem. I drago mi je da su te budale uhvaćene, uhićene i očekujem da budu najoštrije kažnjene, kao što je uhićen i onaj počinitelj koji je prije tjedan dana vrijeđao strane radnike u gradu Zagrebu usred bijela dana i izvikivao nacističke pozdrave i što sve ne. Znači, to najoštrije osuđujem i pozivam isto tako i druge političke opcije da kažu ne i da kažu nula tolerancije za bilo kakvo rasističko nasilje, vrijeđanje ili mržnju na rasnoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Znači, grad Zagreb nije takav grad i grad Zagreb nikad neće biti takav grad. I dok sam god gradonačelnik ću napraviti apsolutno sve što je moguće da se takve stvari suzbiju u korijen. Tako da to mislim da je apsolutno bitno i da druge političke opcije se jasno odrede oko takve stvari. A zahvaljujem policiji što su odmah uhitili počinitelje i očekujem da ih se najoštrije kazni. Tako da to više nikome ne padne na pamet.